udruga Tradin Etno poznata je po ljetnom etno festivalu koji je doživio 8 izdanja. Ovo zimsko nastalo je po uzoru na europski folk maraton. Inače, ova inicijativa folk maraton nastala je u Beču. Čista ideja je bila da zapravo se glazbenici koji vole folk glazbu okupe i zajedno džemuju, sviraju, proslave novu godinu. Tako da je to prvo izdanje okupilo nekih 30 ljudi, kao što smo i mi danas u Pazinu. Europski folk maraton okuplja i do 300 ljudi, dok je pazinsko izdanje manje, ali također značajno za učenje o tradicijskoj glazbi. Ali okupili smo muzičare iz i pjevače i plesače iz Francuske, Belgije, Slovenije, Portugala, Italije i Francuske. Još su nam se bili javili par pratitelja iz Tübingena koji su htjeli doći ovamo, ali nažalost nisu uspjeli. A koliko ima ljudi, toliko ima i karaktera, pa se i glazba na taj način interpretirala. Folk kao termin u Hrvatskoj je zamijenjen sa terminom etno. Dakle, riječ je o tradicijskoj glazbi u nekim malo različnim, ajmo to tako nazvat, nekim pogledima. Festival je okupio glazbenike sličnih interesa koji su kroz brojne radionice izmjenjivali znanje i iskustva. Ideja folk maratona je da ne postoji jedan jedinstveni učitelj ili jedinstveni voditelj, već svaki od polaznika ima pravo držati radionicu kako želi. Tako da se, kad smo krenuli, program je bio prazan, ajmo tako ga nazvati, odnosno otvorene smo i bile mjesta za radionice. Svaki je sudionik imao priliku predstaviti se na svoj način, pa je, osim što je prvi, vrijednost festivala upravo u raznolikosti.